više emocije nego u 7 sati nakon objave prvih izlaznih anketa, odnosno procjene rezultata. Dakle, možemo potvrditi ono što smo s vrlo velikom vjerojatnošću govorili prije, evo, 4 sata, a to je da je Domovinski pokret po prvi put u svojoj kratkoj povijesti uspio dobiti svog europarlamentarnog zastupnika, gospodina Stjepu Bartulicu. Molim jedan pljesak. Ovim rezultatom kojeg smo ostvarili, jasno smo potvrdili status treće političke snage u državi. I to, ako hoćete, možete promatrati da smo, dakle, treća snaga u državi u obje varijante. Znači, bilo kako da se igraju, ono je maksimalno ofanzivno gdje je sa rekordnom izlaznošću, jel, od 62%, ili pak u ovim EU izborima koji su po lokaciji u Hrvatskoj manje interesiraju ljude, ali opet smo bezecirali, osigurali, potvrdili to treće mjesto. Ono što je i Stjepo govorio kao naš izabrani europarlamentarac, evo, mislili smo kombinaciju spremnu i ako ćemo trebati šaltati se za preferencijalne glasove, evo, nije ni trebalo. I ja čestitam i Stjepi na ovih 35.000 preferencijalnih glasova. Čestitam. S tim da smo jasno potvrdili ono što Domovinski pokret je, dakle, osim ovih uspješnica, dakle, pobjeda, a za nas su treća mjesta za sada pobjede na svim izborima. Potvrdili smo tu, kako smo i komunicirali od početka, s obzirom i na sastav liste da smo dali i svi stali zapravo u tu službu, znajući da ciljamo gospodina Bartulicu kao našeg predstavnika u Europarlamentu i dali svoj doprinos da tome tako i bude. Stjepo je rekao otprilike kako kani braniti boje Domovinskog pokreta u Europarlamentu. Jednako tako, kampanja koja je bila prljava u jednoj velikoj mjeri, na što smo već naučili, i to je nešto što, nažalost, mi u Domovinskom pokretu znamo jako dobro kako ide, kako to izgleda. Međutim, i s druge strane, apsolutno ono što sam govorio kao predsjednik, što ponavljao sam i prije 3 godine, ponavljat ću i za 3 godine, apsolutno, dakle, transparentnost i bilo kakve sjene u našem radu neće biti dozvoljene apsolutno nikom, počevši od mene kao predsjednika stranke, tako i prema svima ostalima. Ne zato da bi mi danas prošli bolje rezultatski na ovim izborima, nego jednostavno zato što je to zalog kvalitetne budućnosti Domovinskog pokreta i Hrvatske države prije svega. Jer hrvatskom narodu je dosta stranaka koje sakrivaju svoje probleme, svoje nekakve prljavštine koje se nisu spremne s tim suočiti. Dakle, Domovinski pokret nije ta snaga, to nije ta vrijednost. Obranit ćemo se argumentirano kako smo se branili do sada. A Stjepi želim uspješan rad, karijeru u Briselu, da nas čini ponosnim kako je to činio i tijekom saborskih nastupa u proteklom mandatu, a mi svi zajedno idemo dalje izboriti se kroz izvršnu vlast u ministarstvima, kroz naša 3 ministra, kroz državne tajnike koje ćemo dogovoriti, kroz rad naših saborskih zastupnika i hvala Bogu dragom, evo, da smo dobili i treću frontu i predstavnike na tom europskom frontu u vidu gospodina Bartulice. Tako, spremni, nikad spremniji, idemo iskoristiti prilike koje nam je hrvatski narod i hrvatski birač dao i uzdignute glave ući izazove koji su pred nama. Prvi od njih, ako se ne dogodi nešto nepredviđeno, su lokalni izbori u svibnju mjesecu sljedeće godine. Predsjednički, oni su nam malo off radar, tako da nam pokuše biti prvenstveno na
radu i ekipiranju za maksimalno kvalitetan i dobar rezultat na županijskim i gradskim i općinskim organizacijama. Tako da svima skupa još jednom hvala, čestitke, uživali smo u ovoj pobjedničkoj večeri i svima skupa želim svako dobro. Živjeli!